Bok, dragi moji mališani, danas vam pričam jednu od najljepših bajki, priču o Pepeljugi. Nekada davno živjela je dobra i nježna djevojčica po imenu Pepeljuga. Nakon što joj je majka umrla, živjela je sa svojom zlom maćehom i dvije polusestre, koje su je tjerale da obavlja sve kućanske poslove. Dok su se one samo zabavljale, Pepeljuga je bila tužna i usamljena, a društvo su joj pravili samo mali miševi i ptice. Jednog dana, kralj je pozvao sve djevojčice na veliki bal. Jadna Pepeljuga mogla je samo sanjati o tome, sve dok se nije pojavila dobra vila. Ali čarolija traje samo do ponoći. Na balu je princ plesao samo s njom, ali kada je sat otkucao ponoć, ona je pobjegla i izgubila svoju staklenu cipelicu. Princ ju je tražio po cijelom kraljevstvu i na kraju je pronašao. Pepeljuga mu je oprostila i postala princeza. I živjeli su sretno do kraja života. Ako vam se svidjela ova priča, pretplatite se za još lijepih bajki